Poštovani prijatelji, lijepi pozdrav iz općine Martinska Ves. Ja se sada nalazim u desnoj Martinskoj Vesi, gdje se nalazi i zgrada općine koja je ovdje iza mene na videu. Ovdje se nalazi u blizini također jedan predivan visući most koji se naziva Martinska Ves. Ovdje postoji dvije pilane, ljudi se bave preradom drva, a također stočarstvom i poljoprivredom. Ova lijepa općina je okružena prirodom i u njoj je vrlo ugodno živjeti. Jedino kada dođe do vodostaja, kada je povišena voda, tada se moraju poduzeti mjere obrane od poplava i uz putu s cestu vidimo na mnogobrojnim mjestima vreće sa pjeskom koje su namijenjene za tu svrhu. Ja vas sve lijepo pozdravljam iz ove lijepe i ugodne općine i do brzog i skorašnjeg viđenja. Lijepi pozdrav!